Kako iseliti nepoželjne stanare, podmetnuti im požar, prijetiti telefonom, dolaziti u kasnim noćnim satima i predstavljati se kao investitor. Nažalost, te su metode, čini se, prokušane na stanarima jedne kuće u Držićevoj u Zagrebu. S njima je bila Anita Bilić. Nalazimo se u središtu grada, točno preko puta autobusnog kolodvora, ispred zgrade u Držićevoj 9, koja je u samo 2 tjedna čak 2 put gorjela. Stanari su u strahu, stalno dobivaju prijetnje, a o tome je ispred naše kamere bila spremna stati samo jedna stanarka. U jednom od 6 stanova derutne zgrade živi Radmila Vojnović. Stan joj je ostavila baka, koja je u njemu provela 40 godina, doduše bez vlasničkog lista i stanarskog prava. Nisu znali, kažu, tko je pravi vlasnik. Radmila je tu 6 godina, a posljednja joj je kao iz noćne more. Primamo prijetnje, pa ovu cijelu godinu moram reći, zapravo nekakvih 10-ak mjeseci se pojavljuju razni investitori u toku dana, u toku noći, dolaze, prijete, nama se niko nije pojavio kao vlasnik kuće, došao sa vlasničkim listom, predao nas na sud, što je nekakav prirodni tijek stvari, ako se želi doći do svoje imovine. Pravi problemi su počeli još prije 3 godine, kada im se urušila terasa. Tada im je, kažu, obećano da će se grad pobrinuti za njih zbog života u derutnom objektu. Od tada se ništa nije dogodilo, osim provala, pucnjave, paleži i prijetnji. Iako vlasnički list nikada nisu vidjeli, navodna vlasnica je jednom došla iz Italije. Vlasnica kuće se pojavila prije 4 godine negdje. Zadnji put, od tad nam šalje samo te potencijalne investitore koji nemaju prvo retoriku investitora i način na koji se oni služe da dođu do ovog ovdje je, mislim, više liči kriminalu nego bilo čemu drugom. Podmetnute paleži i prijetnje prijavili su policiji. Radmila se nada da će otkriti počinitelje i da će netko ponuditi normalno rješenje. Predat ćemo sutra ujutro tužbu zbog ugrožavanja života i imovine, dovođenja u opasnost i pokušaja ubojstva, kako je to tretirano od strane policije, dakle zbog ova 2 podmetanja požara, tako i, dakle, ne bi zbog istrage više govorila o tome. Radmila se bavi tarotom i astrologijom i karte su joj potvrdile da će sredinom travnja njihova agonija završiti. Ako državne institucije ne odrade svoj posao, još se jedino može uzdati u zvijezde.